Ono što ja vidim da je problem u hrvatskom nogometu, ali nisam siguran, nije to samo u hrvatskom nogometu problem. Ima jedna ogromna razlika u odnosu na prijašnji sustav i sadašnji. A to je taj da danas treneri u omladinskim školama, ali to opet je problem koji ide iz uprave, odnosno od predsjednika kluba, od direktora da li omladinske škole ili sportskog direktora prve momčadi. Znači ljudi koji su iznad tih trenera u omladinskim školama. Tim ljudima se treba reći da će njihovi rezultati biti valorizirani isključivo po tome koliko su igrača izbacili za prvu momčad. A ne da li on prvak Hrvatske u kadetskom uzrastu, pionirskom ili ako hoćete juniorskom. Meni konkretno da sam u nekom klubu, meni to ništa ne bi značilo. Šta će ti prvak Hrvatske u kadetskom uzrastu, nemaš dva talenta. Ti možeš imati trenera koji je dobro ukomponirao momčad, fizički dobro spremio, karakterni dečki disciplinirani i osvojili su prvo mjesto. Ne možeš jednog izdvojiti. Ne možeš uzeti nikog iz omladinske škole, nego moraš okolo tražiti strance neke.